Nakon iznimno uspješnog prošlogodišnjeg okupljanja ljubitelja strip umjetnosti, drugi mostarski strip vikend u organizaciji udruge Most Strip okupio je 10 poznatih strip autora. Festival je ove godine bio međunarodnog karaktera. In tutta la ex Jugoslavia e questo mi fa molto piacere. Jako mi je drago što su na području bivše Jugoslavije popularni Bonelijevi stripovi, prije svega Zagor kojeg crtam i koji mi je među omiljenim stripovima. Kroz sve ovo vrijeme upoznajem i dosta crtača s ovih prostora, s njima se susrećem i na festivalima u Italiji, a bio sam već i na nekim festivalima na ovim prostorima, susretao sam se i sa čitateljima. Jako mi se sviđa što ovdje postoji strast prema stripu kao i u Italiji. A da strast prema stripu zaista postoji kod naših ljudi, pokazalo je veliko zanimanje posjetitelja. Galerija kraljice Katarine Kosače bila je prepuna. S nama su podijelili koji su im strip junaci najdraži. Iron Man, daleko. Meni Spider-Man. Zagor mi je bio prije dosta drag, a manga i Amerikanci trenutno, jel? Japanski anime isto. Nisam ja slab, samo zapad. Većinu. Cilj ovakvih sajmova je promovirati i popularizirati strip kulturu, predstaviti strip kao vrlo zanimljiv, šaren, ekspresivan medij i granu umjetnosti. Čini se kako su uspjeli. Traži se sve. Znači imamo albumskih izdanja, Bonelli stripova, Zagor, Tex Black, američkih, Marvela, DC-a, japanske mange, uglavnom svega poništa. Najznačajnija novina ove godine je izložba radova polaznika strip radionica udruge klub Most Strip. Mostar je ovom manifestacijom barem na vikend bio glavno odredište ljubitelja stripa.